la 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 la. Dan je prekrasan, Kitty. Pogledaj kako lišće pada. Obožavam snijeg, voljela bi da počne padati, a sada moram pokupiti sve ovo I lišće. nadam se da će napadati puno snijega. Onda prestani zezati i pomozi mi da ovo završim. Pomoći ću ti. Nadam se da ću ove godine dobiti puno poklona od djeda Božićnjaka. Što naravno da ćemo dobiti, jedva čeka Božić. Uskoro će zima. Djed Božićnjak je tamo negdje na sjevernom polu. Pitam se što radi. Da, vjerojatno hrani sobove. Priprema se za Božić. Vjerujem, tamo ima jako puno sobova. Stvarno? Zna djed Božićak, on sve zna. Mogli bi mu ove godine napraviti poklon, možda nas čak i čuje. Može, što bi mogle napraviti? Nešto veliko? Djedice! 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 Djedice, djedice! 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 Poklon za djeda Božićnjaka. Na sjevernom polu pada snijeg, dok djed Božićnjak radi u svojoj radionici, a sobovi se odmaraju ispred kuće. Badnja je večer. Svi se pripremaju za Božić. Hajde, hajde, možeš ti to! Potrudi se, ajmo! Dobar dan, djedice, donio sam pisma od djece. Djed Božićnjak čita pisma koja su mu poslala djeca. Jedno od djece traži jojo i dječji vlakić. A drugo pismo je od Mimi. I djed Božićnjak ga čita naglas. Dragi djede Božićnjače, zovem se Mimi i imam malu sestru koja se zove Kitty. Ove godine za Božić želimo puno lutaka. Šaljemo ti našu sliku da nas i ti vidiš. A baš su zabavne. Dobro, pogledajmo i ove druge slike. Ovdje nas djed vuče na saonicama. Ovdje mi se Mimi slikala s brkovima. Glumi da je djed Božićnjak. Više da glume djeda Božićnjaka i da imaju poklon za mene. Kako je to lijepo. Kitty i Mimi su super. Na sjevernom polu se polako spušta noć, koja će za djeda Božićnjaka biti jako naporna. Njegovo prvo spuštanje će biti kuća Kitty i Mimi. Badnjak je i u kući Kitine bake i djeda. Badnjak je uvijek najbolje vrijeme. Gdje su Mimi i Kitty? Peku keksiće koje će ove godine pokloniti djedu Božićnjaku. Keksići su mi najdraži. Ovo tijesto je jako tvrdo. Moramo požuriti i završiti na vrijeme s pečenjem. Keksići su najbolji. Nadam se da će se djedu Božićnjaku dopasti. Djed Božićnjak sigurno najviše voli zvijezde i srca. Tako je, djedu Božićnjaku će svi biti ukusni. Dodat ću još malo mlijeka. Aha, joj, mlijeko ne ide u keksiće. Zašto si dodala mlijeko, Kitty? Slučajno, oprosti. Djed Božićnjak će sad imati i mlijeko i keksiće zajedno. Ne, Kitty, moraš ih ponovo zamjesiti. Ne brini, Mimi, keksići će biti jako ukusni. U redu. Kitty i Mimi su završile s pečenjem keksića, pa svi odlaze na spavanje. Svjetla su pogašena, a Kitty i Mimi polako tonu u sam pun snova.
Djed Božićnjak je stigao! Djed Božićnjak je stigao! A? Djed Božićnjak odlazi! A, vrati se, djede Božićnjače, vrati se! Mimi, ne plači, Mimi. Što je bilo? Reci, Mimi, što je bilo? Djed Božićnjak je bio ovdje, ali nije došao u našu kuću. Djed Božićnjak nije pojeo keksiće koje smo mu napravile. Djed Božićnjak nas ne voli. Ne, Mimi, ne plači, nije tako. On ima jako puno posla, vjerojatno će se kasnije vratiti. Ne plači, idemo natrag u krevet. Što? To je djed Božićnjak! Sakrijmo se! To je djed Božićnjak! Vratio se! Tiho! Pš! Kiti, ništa ne govori. Evo djeda Božićnjaka! Mimi, šš, čuće nas. Kiti, Mimi, zaspale su na podu. Nemoj ih buditi. Nešto jako dobro miriše. Hej, ovo su moji najdraži keksići. Jedva čekam probati ih. Dragi djede Božićnjače, ovi keksići su za tebe od Kiti i Mimi. Nadamo se da ćeš uživati u njima. Hvala ti na svemu što si napravio za svakog od nas. Mimi i Kiti su se jako trudile da ovi keksići budu najukusniji keksići koji si ikad probao. Nadamo se da ćete to razveseliti. Što nije u redu? Pa ovo su najbolji keksi na cijelom svijetu. Hurra! Hurra! A? O, djed Božićnjak! Zar ti se stvarno sviđaju? Jesu li zaista ukusni? Da, izvrsni su. Došao sam u vašu kuću zbog slika koje ste poslale u pismu. Izgledale se tako slatko i zabavno. Ho, ho, ho. Željeli smo ti pokloniti nešto ukusno. Djed Božićnjak, bojali smo se da nećeš svratiti do nas. Jesi li nam donio kakve poklone? Bili se mogli provozati u tvojim Naravno, solicama? morao sam doći i naravno donio sam i poklone. Da, možete poći na vožnju. Zaista se možemo provozati s tobom na saonicama. Da, možemo li nahraniti sobove i posjetiti Snjegovića? Naravno. Tako sam sretna. To vidjet ćemo i sobove. Vidjet ćemo i Medu Snjegovića i Snjegovića. Jupi! Probudi se. Jesu li svi keksići nestali? Hvala vam za ukusne keksiće. Nadam se da ćete uživati u vožnji sa sobovima. Djed Božićnjak nam se zahvalio. Pogledaj tamo. Djed Božićnjak nam je ostavio poklone koje smo zaželjele. Hvala, djede Božićnjače. Hvala, djed Božićnjak!